Jedan od ključnih dekorativnih detalja u životnom prostoru svakako je sat. Odlučili smo se stoga pokazati vam kako ga napraviti igrajući se njegovim dizajnom i obradom drveta. Za ovaj projekt potrebni su vam akubušilica s krunom za drvo, boje, šperploča debljine 8 mm, akupila, brusni papir, satni mehanizam i kukice. Prvi korak u izradi sata je njegova osnova. Odabrali smo kružni oblik kojeg ćemo izrezati šperploče debljine 8 mm. Nakon što ste iscrtali oblik sata, bušilicom s krunom otvorite prostor za mjesto satnog mehanizma u središtu osnove. Kako ovaj sat ne bi bio običan, pripremili smo šablone koje ćemo kasnije izrezati iz šperploče i rasporediti po njemu umjesto brojeva. Mi smo se odlučili za oblake. Izrezane oblike obradite brusnim papirom i potom obojate crnom bojom za ploče. Ovaj izbor boje omogućit će vam da izmjenjujete natpise na svojim oblicima. Sate i onako možete ispisati na različite načine. Satni mehanizam možete u osnovu sata sakriti na sljedeći način. Kao i prije, bušilicom i krunom obradite šperploču kako biste dobili dva jednaka okrugla komada. U jednom od njih, koristeći se ubodnom pilom, izdubite prostor u koji ćete skriti mehanizam. U drugom pak izbušite rupu kroz koju će se provući dio mehanizma na koji idu kazaljke. Kučište za mehanizam bit će gotovo tek ljepljenjem dvaju komada. Mi ćemo ga obojiti bijelom bojom. I za sam kraj preostane još montaže kučišta za mehanizam i oblika za pokazivanje sati. I jeste li spremni i sami napraviti ovakav sat? Svakako je originalan dio prostora i mi smo se zaigrali ispisujući brojeve.